ne prinadleži plemenu ljudskom, no je iz neba pala ili iz ada iskočila, te se svak tuđi. Za naše podvige i borbe za slobodu, za ime slovensko, za hristijanstvo ne ima blagorodne simpatije. Naša krv, naša stradanja i muke ne zaslužiše čelovječoskoga sostradanja. Ja sam inokosan. Ja sam sirak. Če su mi braća? Slavni i glasoviti knezovi i vojvodi našega carstva. Gdje je Crnojević? Bursačlija. Gdje je Obren Knežević, Mahmudbegović? Gdje je Kulinović? Gdje je Skopjak? Gdje je Vidajić? Gdje je Filipović? Gdje je Gradičević? Gdje je Stočević? Gdje je Ljubović? Gdje je Čengić? Gdje su mnogi ostali? Kamo gospoda i cvijet našeg naroda da svoje otačastvo i svoju slavu zajedno potraži? Da smo svi na jedno, onda bih ja sa njima nešto veliko potražio. Bog sami znade kada će se oni svoje slave spomenuti i dokada će se ova moja braća od svoje rođene braće tuđiti i nazivati se Azijatima. I dokada će za tuđu korist rabotati ne sjećajući se sebe ni svojega. Od onoga nesrećnoga dana od kada je Azijatin naše carstvo razgnjavio, sa kojima se ova šaka gorštaka za opšte poštenje ime našega naroda bori. Sve sa svojom rođenom braćom bisturče. Brat brata bije, brat brata psijeće. Razvalina su našeg carstva, u našu krv.
vaše nesreće. Ova je nesreća i vražda bratska više nosila tuđa učinila te naše junačno pleme postalo tuđima nadničarima i služiteljima kako što si i ti tuđi nadničar. Kukavnu je Crvenu Goru ovaj razor našeg naroda gotovo udavio, no i opoštio. Ovo je učinilo te je danas Crna Gora i bit će do vijeka almaz u vitešku krunu. Ja bih volio ništa na svijetu vidjeti slogu među braćom u kojima jedna krv kipi, koju je jedno mlijeko odgojilo i jedna kolijevka odnjivala. Ja bih rađe da sam se malo docnije rodio, jer bih vidio svoju braću gdje su se sebe i svojih spomenuli i gdje javno pred svijetom kazali da su oni dostojni praunuci potomcima starijeh vitezovah našega naroda. Kada se ova sveta riječ izgovori, blago cijelom našemu plemenu, onda će ime crnogorsko, bosanski i proči vitezovi srpskoga naroda kako sveti talisman, amanet, zapis, čestovati i u njedrima nositi.